Razgovarali smo o nekoliko važnih tema, prije svega o sigurnosnoj situaciji u istočnoj Europi kao i sigurnosnoj i političkoj situaciji u jugoistočnoj Europi, što je od posebnog značaja za Republiku Hrvatsku. Zatim, isto tako, razgovarali smo o daljnjem jačanju bilateralne obrambene suradnje, što smo potvrdili današnjim potpisivanjem dokumenta o strateškom partnerstvu između naša dva ministarstva. U potpunosti razumijemo u kakvoj se situaciji trenutno nalazi Ukrajina, posebice na to gledamo kao država koja je u ne tako dalekoj prošlosti prolazila jako teške situacije dok se borila za svoj teritorij i neovisnost. Hrvatska, kako sam već nekoliko puta naglasio, podržava teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine. Svjesni smo što bi eskalacija krize značila ne samo za Ukrajinu, već i za Europu u cjelini. Upoznao sam kolegu Bena Valesa sa našim pogledom na trenutačnu situaciju stanja u regiji. Složili smo se isto tako da je važan nastavak dijaloga, nastavak reformskih procesa kao i daljnja integracija država Zapadnog Balkana u Europsku uniju i NATO, sve sukladno njihovim suverenim odlukama i ispunjavanju definiranih kriterija. Naš posljednji bilateralni sastanak između Ujedinjenog Kraljevstva i Republike Hrvatske bio prije 5 godina kada smo potpisali memorandum o suglasnosti o unapređenju bilateralne, odnosno obrambene i sigurnosne suradnje, dakle u veljači 2017. godine i od tada je naša obrambena suradnja jača. Nastavno na taj memorandum bilo mi je evo danas iznimno zadovoljstvo potpisati sporazum o strateškom partnerstvu koji će dodatno osnažiti naše bilateralne odnose. Following. Potpisanim sporazumom učvrstili smo se u pravilu u 4 područja suradnje, to je prije svega NATO, dakle suradnja, daljnjem jačanju i koheziji i kredibiliteta Saveza, Zapadni Balkan, kako sam naveo, zajednički rad i zajednička odgovornost za sigurnost i stabilnost Zapadnog Balkana. Nadalje, tu su definitivno sučeljavanje sa hibridnim prijetnjama, isto tako interoperabilnost naših snaga pri jačanju kroz vježbe, treninge i naše bilateralne odnose u okviru NATO-a. Sporazumom smo predvidjeli godišnje praćenje njegove provedbe. Uvjeren sam kako će sporazum biti obostrano koristan i da ćemo pridonijeti jačanju obrambenih snaga i sigurnosnih kapaciteta Republike Hrvatske. Dakle, želim još jednom zahvaliti i ministru i cijelom njegovom timu što su posjetili Republiku Hrvatsku i za sve ono što pružaju pomoć Republici Hrvatskoj i Hrvatskoj vojsci kroz edukacije, izobrazbu, stručne radionice, seminare na području obrane. We had a good range of topics to discuss today. First and foremost, the very worrying developments in Ukraine. The Russian build-up of forces on that border and indeed in Belarus is still increasing, and that gives us very grave cause for concern. Croatia and the United Kingdom stand shoulder to shoulder in defending the right of sovereign countries to choose their destiny. What they choose is almost secondary to that sacred right to choose as a sovereign state how it wishes to secure its security and indeed what choices it makes to join, whether NATO or not. And that is a value and a right worth standing up for. On Bosnia-Herzegovina, the United Kingdom will redouble its efforts to support the EU and the United States in ensuring that stability is returned to the country and indeed get the issues that worry both Croatia, Serbia and other partners are addressed, because it is incredibly important that we don't forget that Bosnia needs stability, the region needs stability, Central Europe needs that stability, and we have to resolve those issues that currently are causing problems. And finally, I was delighted to sign the strategic partnership that was formed a few years ago, because I think there is a lot more we can do together, more exercising, more training, more development of each other's armed forces, and more joint contribution in operations around the world.